dragi moji, često puta čujemo, kako se kaže, a i primećujemo kako nekako, kao da ceo svet odlazi sve više u nemoralnosti, da sve ide nekako naopako, u neko rasulo i nemoral. Međutim, interesantno je shvatiti da to nije uvek spontani, već mnogo puta planirani proces, da je to program jednog novog poretka u svetu. I ovaj poredak je jasno objasnio mitropolit Neofit sa Kipra, pa ću danas sa vama podeliti njegovo mišljenje o svemu tome. Inače, smatram da je jako važno da svaki normalan čovek, a pogotovo verujući čovek, makar otprilike zna kuda ovaj svet ide, da bi znao kako da se postavi, jer ne dešavaju se mnogo puta neki spontani procesi, pa da mi kažemo, eto, pa to je po prirodi stvari tako u ljudskom društvu. Ne, nego je mnogo toga nametnutog i planskog. I nama ljudima isprva smeta, a posle se naviknemo na sve to i još zdušno učestvujemo. Zato je važno znati šta se radi, da se ne učestvuje u nekim nakaradnostima, u nečemu što nije dobro za nas, i da shvatimo da se neke stvari nameću planski, pažljivo, oprezno, da ne kažem lukavo. Mitropolit Neofit sa Kipra je još pre ove zdravstvene histerije govorio o tome šta se ovo dešava u svetu, zašto sve ide sumanuto nizbrdo u smislu nemorala, neetike, u smislu korupcije, u smislu vođenja ekonomije koja je često puta besmislena jer je nenacionalna, protiv interesa države je. Onda o školskim programima koji su neki put skaredni. Mitropolit Neofit sa Kipra kaže za taj novi svetski poredak, kaže, to su ljudi sa tajnim finansijskim moćima. I dao je vrlo jasan, a dovoljno kratak uvid šta je globalni plan, onako kratkim crtama, površnim crtama, za budućnost od strane te sile koja želi da zavlada svakim pojedincem. I sada je više nego vidljivo nametanje novog poretka u svetu, koliko god smo se ranije pre ove histerije, pre ovih zdravstvenih pometnji, svi ba trgali i mislili, a pa to su teorije zavere, sada jasno vidimo da zaista to postoji. Novi poredak u svetu udara prvenstveno na moral, ekonomiju i religiju, mada je polako ušao u sve pore našeg društva, kako tvrdi mitropolit Neofit. I nije bez razloga što zadnjih godina imamo taj neki najodvratniji program, nemoralni program na TV-u, te realitije. Jer to je iz svetskih centara moći planirano i narod se isprva buni, a posle toga zdušno prihvate, jer prljavštinu i greh je mnogo lakše prihvatati nego nešto čisto i moralno. A moguće da lokalna država i nema moć da to zaustavi. To jest, možda negdje i može, ali onda predsjednik te države neće biti lepo dočekan u Davosu i neće ga tako lepo tretirati svi ti i koji su nas bombardovali i svi ti pioni, čelnici novog poretka sveta. Zadnje 2 godine smo sa ovom histerijom oko zdravlja videli planiranje iz planetarnih centara moći i kako svaka država i svako ministarstvo zdravlja i svaki lekar mora to da sprovodi. I svako drugačije lečenje, makar u državnim institucijama, povlači posledice. U januaru ove godine je Lekarska komora pokrenula postupak protiv 18 lekara zbog lečenja lekom koji nije odobren i ne prepisuje ga Svetska zdravstvena, lek čije ime počinje na IV. I zamislite tog ludila i povezanosti, da čak i na ovoj platformi gde me sada slušate, po novim pravilima od pre godinu dana je zabranjeno govoriti i o tom leku i o ovoj hemiji koje se ušpricava u ljude. Zabranjeno u smislu da ko to promoviše, odnosno protiv ovog drugog govori, da će biti sankcionisan. Dakle, uopšte nije bitno da li taj lek pomaže i leči, nego mora da se koristi ono što ti oni narede. Čak nisu naveli da taj lek IV ima štetna dejstva, ali prosto nije odobren i ne smeš da ga upotrebljavaš. E to je taj novi poredak u svetu koji ima vrlo jasan plan. Zato je za svakog čoveka važno da zna šta taj poredak hoće, da bi u svetu oko sebe prepoznao promene koje se dešavaju i nastojao da u njima ne učestvuje koliko može. Mitropolit Neofit sa Kipra kaže: oni uništavaju, sravnjuju sve nacionalne države. I to ide preko udruženih država kao što je recimo Evropska unija. Dakle, sa ciljem da se umanji osjećaj nacionalnosti i patriotizma, jer živiš u velikoj zajednici, zajednici mnoštva raznih nacija. I onda se sravnjuje i uništava i ekonomija. I oni nam kažu: pa mi pravimo internacionalnu ekonomiju. E zato novac mora biti skupljan u internacionalne banke, tako da bi lokalne banke postajale sve slabije i da bi one nestajale sa ekonomske scene. Cilj je da nacije i nacionalne države nemaju svoj monetarni sistem, niti svoje banke, a narod da izgubi što god više može osjećaj patriotizma, osjećaj pripadnosti svoje naciji, da bude internacionalac, građanin sveta. I plan je da se potpuno izgubi potreba za religijom. Zašto? Zato što taj novi svetski poredak želi da stvori neetičku, nemoralnu etiku, koja će da ozakoni sve vrste grešnih izopačenja putem skupštine, parlamenta, prihvatanjem raznih izopačenih zakona i pravljenjem raznih novih projekata, prvenstveno sa Ministarstvom prosvete, kaže mitropolit. A shvatate zašto? Pa da bi se deca od najmanjeg uzrasta vaspitavala i privikavala na sva ta nova izopačenja u društvu, to jest po potrebi da u njima zdušno učestvuju. I kaže mitropolit Neofit, bilo da je vlada levičarska, centar ili desničarska, isto ti je. Kaže, mi na Kipru smo imali sve vrste vlada i ono u čemu su se sve tri složile je polje ekonomije, ta izopačena etika, korupcija, ti naopaki projekti Ministarstva prosvete. Ali ima još jedna oblast, kaže on, na koju ne obraćamo pažnju, a to su novi projekti Ministarstva poljoprivrede. Jer oni ne žele da mi imamo svoju poljoprivredu, nego da budemo zavisni, da nam se ubije cena naših proizvoda, tako da se farmeri ne mogu više baviti poljoprivredom, da iz uvoza bude jeftinije, sa ciljem da budemo zavisni, da ne budemo samostalni. Tako da u našem slučaju ovdje u Srbiji da uvozimo i jabuke i krompir, ma sve što je tipično za naše podneblje. Zašto? Da se uništi samostalnost. I na vlasti mogu biti levi ili desni, nije bitno. Svi moraju sprovoditi plan novog poretka. Da se ne zavaravamo. Dakle, šta se dešava, kaže mitropolit Neofit? Pa oni žele da načine drugačiju vrstu čoveka. Čoveka koji se ne odupire neetičkim, nemoralnim pojavama, nego će učestvovati u njima. Čoveka koji neće imati nikakva religiozna traganja niti potrebe. Na tome se radi. Čoveka koji neće težiti za svetošću, niti će tragati za njom, nego čoveka koji traži korupciju, koji traži zadovoljenje svojih želja, korupciju u smislu pokvarenost, traži zadovoljenje svojih želja kroz te nove zakone, to je kroz ta ozakonjena izopačenja. I sve to polako dovodi i kreira novu svetsku ekonomiju i novu religiju, ujedinjenje tih religija, jer je cilj da se jednog dana postavi planetarni vladar i svi znamo da je reč o Antihristu. I vidite, pošto je reč o svetu tajnih finansijskih moći, to jest ogromnih finansijskih moći, onda države koje se odupiru moraju biti kažnjene. I to je čak i dobro da budu kažnjene da bi bile primjer drugima. I kaže on, mi smo to ovdje na Kipru jako dobro osjetili. Mnogi sveti kažu da smo mi to otplatili raznim teškoćama. Teškoćama koje smo imali od 1974. Ko ne zna, tada je Turska aneksirala pola Kipra i pola Kipra je postalo tursko, a niko iz svetske zajednice se nije mešao, niti se bunio, pravili su se kao da se ništa ne dešava. I onda kaže, pošto smo mi platili svoju visoku cenu i platili smo to nametanje, bolno nametanje novog poretka u svetu, patnje Kipra i neće biti tako velike. Pa slično pričaju i za nas ovdje u Srbiji. Naši duhovnici, kaže, i mi smo puno poplaćali u prethodnom periodu, zadnje 2 decenije. I nama kažu da ćemo to novo mučenje naroda, mučenje nametanja silom tog novog svetskog poretka, jer je ono veliko mučenje i paćenje naroda, to vidimo sad kako se nameće. Dakle, kaže se da ćemo mi manje plaćati od ostalog sveta, mi u Srbiji. I sad u vreme ove zdravstvene histerije zaista vidimo kako stvarno plaćamo nešto manje od ostalog sveta. Patimo, teško nam je, ali nam je ipak u nekoliko lakše. Ipak nam je ovdje malo bolje. A nametanje tog poretka je vrlo mučno i bolno. Nametanje novog poretka podrazumeva rat protiv etike, ekonomski rat, duhovni rat. 3 stvari, vrlo važno zapamtiti. Svetski moćnici koji rade na tome već su primenili njihova nova merila u svim oblastima našeg života, neosetno, i već nas smatraju skuvanima. I to se vidi sada, kad je izbila ova histerija sa zdravljem, kako smo stvarno kao čovečanstvo većinom skuvani. Vidimo po ponašanju Ministarstva zdravlja koje je moralo raditi po naredbama centara moći, a mislite li da je u drugim ministarstvima drugačije? Pa apsolutno svugde se sprovodi plan tih svetskih moćnika. I zato nekad vidimo besmislene budalaštine koje se dešavaju i sprovode na očitu štetu te države i tog naroda. Eto, to je plan donet s polja. Ovaj novi poredak u svetu ne znači samo kontrolisanje naših rudnih bogatstava, kaže mitropolit Neofit. To je površno shvatanje, jer je to deo mnogo šire slike, mnogo je dublje od toga. Mislite li da takvi žele samo da kontrolišu naša prirodna bogatstva? Pa oni žele da kontrolišu svakoga od nas. A to smo zaista sada videli, zar ne? Plan je formirati drugačijeg čoveka. Čoveka koji nema porodicu, koji nema svoju državu, jer se u svakoj državi osjeća dobro, koji nema svoju veru, nema svoju religiju, jer su sve religije samo deo istine. Nijedna nema punu istinu, nego sve one zajedno daju istinu. Dakle, da nijednu ne prihvati kao svoju, koju će pratiti i žrtvovati svoj život za nju. Ne, bitno je samo ugađati sebi. Ako mislite da mitropolit Neofit preteruje, evo znam sa sigurnošću da u Evropskoj uniji postoje fakulteti gde su deca pola godine u jednoj zemlji, pola godine u sasvim drugoj, na drugom kraju planete. Navodno da bi učili od najboljih svetskih stručnjaka. I sve to deluje mnogo zanimljivo, jako primamljivo, veoma dinamično, ali je ispod vrlo ozbiljan cilj. Cilj je postati čovek koji nije vezan ni za jednu državu. Postati čovek celog sveta. Odvezati se od nacionalne pripadnosti. Odvezati se od religijske pripadnosti. Dakle, samo svet i ova zadovoljavanje potreba našeg tela, materijalne stvari, potrebe ovog sveta, kakvo duhovno, kakvi bakrači. I tako je mnogo ljudi postalo ahristosno, kaže mitropolit. To jest bez Hrista, a to znači bez vrednosti, beskorisno. Kako to? Pa bez smisla i cilja u ljubavi, bez smisla i cilja na poslu, bez smisla i cilja uopšte u životu, nego samo zadovoljavanje svojih potreba i uživanje, sticanje materijalnog. A kad to stekneš, onda ne znaš šta dalje. I vidite, kad se o ovome govorilo pre, bilo je smešno, ali kaže mitropolit Neofit nešto vrlo zanimljivo. Iz ovoga možemo dosta da naučimo. Kaže kako je još 2015. držao predavanje na temu budućih događaja i tog novog svetskog poretka, o kojima je pogotovo govorio sveti starac Pajsije Atonski, i posle tog predavanja pitao ga njegov arhijepiskop kiparski, kaže, pa vi ceo život učite, završili ste visoke škole, pa ipak verujete u proročanstva starca Pajsija. I kaže, zamislite, to je on mene pitao. Jer oni imaju omalovažavajući stav, znate, prema mnogim svetima, i njima je to besmisleno, ali i to je deo novog poretka, sva ta nepažljivost i nedostatak trezvenosti. I mitropolit Neofit je odgovorio svom arhijepiskopu, kaže, starac Pajsije i starac Porfirije znali su me i pre nego što sam ja znao njih. Oni su mi rekli moju budućnost pre nego što sam imao ikakvu misao da uopšte krenem u životu u tom pravcu. I kako mogu da ne poštujem njihove reči? Kako da ne uzimam u obzir njihove proročke reči, njihovu ulogu u razumevanju današnjih vremena? Eto, toliko od mene. Nadam se da vam je bilo korisno ovo mišljenje mitropolita Neofita sa Kipra. Želim svako dobro i učvršćenje u Gospodu Hristu.